Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo ponoviti zavisno složene rečenice. Za rad će vam biti potrebna bilježnica, olovka i gumica, a kad naiđete na ovaj znak, zaustavite video i pokušajte sami riješiti zadatak. Znak će titrati jedno 5 sekundi. Što ćemo danas ponoviti? Analizu zavisno složenih rečenica, određivanje predikata, prepoznavanje priložnih oznaka izraženih jednom riječju, skupom riječi ili rečenicom, te određivanje vezničkih riječi. Spajanje jednostavnih rečenica u složenu napravit ćemo na kraju ove lekcije. Prisjetimo se kako trebamo analizirati zavisno složenu rečenicu. Najprije trebamo odrediti predikate. Zašto je to važno? Zato da uopće otkrijemo radi li se o jednostavnoj rečenici ili možda o složenoj rečenici. To će nam reći broj predikata. Ukoliko imamo jedan predikat, radi se naravno o jednostavnoj rečenici. Ukoliko imamo dva ili više predikata, radi se o složenoj rečenici. Sljedeći korak je zaokružiti vezničke riječi. Potom treba odrediti granicu surečenica. Moramo shvatiti koja je to surečenica glavna, a koja je zavisna. Naravno da će nam tu pomoći i predikati, ali i vezničke riječi. Jer ne zaboravimo da vezničke riječi se nalaze unutar zavisne rečenice, a glavna rečenica najčešće stoji bez veznika. Zatim na kraju treba postaviti pitanje za određivanje vrste zavisno složenih rečenica. Na primjer, za priložne rečenice postavljat ćemo pitanja za priložne oznake. Odredite kojim redoslijedom trebamo analizirati zavisno složenu rečenicu. Naravno, odgovor je prvo trebamo pronaći predikate, zatim trebamo zaokružiti vezničke riječi, potom trebamo odrediti granicu surečenica koja je glavna, a koja zavisna i na kraju postaviti pitanje kako bismo odredili vrstu zavisno složene rečenice. Pokušajmo sada na primjeru. Rode odlaze u toplije krajeve kad ovdje zahladi. Odredimo sve što trebamo u ovoj zavisno složenoj rečenici. Vjerujem da ste prvo odredili predikate, to su odlaze i zahladi. Zatim ste zaokružili vezničke riječi, u ovoj rečenici je to kad. Zatim ste odredili granicu surečenica, granica je ispred kad. I vidimo ovdje da je to glavna, rode odlaze u toplije krajeve, a ova zavisna, kad ovdje zahladi. Na kraju ste postavili pitanje kada rode odlaze u toplije krajeve, znači pitanje se naravno postavlja zajedno sa glavnom surečenicom. Odgovor je kad ovdje zahladi i znamo da je ovo priložna vremenska rečenica. Sada ćete na sljedećim primjerima ponoviti isto. Prva rečenica je plovim u svom čamcu kamo me rijeka vodi, druga je Marko je crtao dok ga mama nije pozvala na ručak, a treća je plesali smo kako su nas naučili u školi. Najprije treba odrediti predikate. Plovim, vodi, je crtao, nije pozvala, plesali smo je jedan predikat i drugi je su naučili. Zatim treba odrediti vezničke riječi. U prvoj rečenici to je kamo, u drugoj rečenici je dok, a u trećoj rečenici je kako. Sljedeće nam treba odrediti granicu. Vidimo gdje je granica između surečenica. Plovim u svom čamcu je glavna surečenica. Zašto? Zato što ona nema veznika. Kamo me rijeka vodi je zavisna jer ima. Marko je crtao je glavna, kao i plesali smo, a dok ga mama nije pozvala na ručak i kako su nas naučili u školi su nezavisne surečenice.
Zatim postavljamo pitanje. Kamo plovim u svom čamcu ćemo postaviti za prvu rečenicu. Dokad je Marko crtao ćemo postaviti za drugu rečenicu, a kako smo plesali ćemo postaviti za treću rečenicu. Naravno, zaključujemo da je prva mjesna, druga je vremenska, a treća je načinska rečenica. Sljedeće što ćemo provježbati je određivanje predikata. Predikat je jezgra rečenice, ono što se u rečenici događa ili radnja rečenice. Predikat ne ovisi o drugim rečeničnim dijelovima, on otvara mjesto drugim rečeničnim dijelovima. Može biti glagolski i može biti imenski predikat. Pogledajmo sljedeće rečenice. Zadatak je pronaći predikate. Vjerujem da ste dobro napravili. Marko trči, trči nam je ovdje predikat. Možda je ovaj najlakši predikat, glagol se nalazi u prezentu, nije ga teško prepoznati. Ono što je često teže malo prepoznati je kad se glagol nalazi u perfektu i često zaboravljamo ovaj glagol biti. Je trčao, trčala sam, trčali ste. Nemojte zaboraviti taj glagol biti jer on je također dio predikata i radite pogrešku ako ga slučajno izostavite. Dakako, ne mora samo rečenica biti u perfektu, ona može biti u pluskvamperfektu. Pa imamo primjer Marko je bio trčao, znači je bio trčao je cijeli jedan predikat. Bija smo trčali na šumskoj stazi također je cijeli jedan predikat. Također imamo i predikat koji se sastoji od 3 riječi ili 2 dijela. Volio bih je zapravo, sjećamo se, kondicional, a trčati je infinitiv. I ovdje imamo predikat koji se sastoji od 2 oblika, znači volio bih i trčati. Ne smijemo to zaboraviti, moramo razmišljati da je predikat u rečenici cijela radnja, ne samo dio radnje. Trčat ćemo, naravno ovdje vidimo predikat koji je u futuru prvom. Pokušat ću potrčati, ovdje opet vidimo kombinaciju, znači imamo glagol u futuru, pokušat ću, i potrčati imamo jedan glagol u infinitivu. Znači zapravo ovdje imamo kombinaciju glagola i prepoznajemo da se to ipak radi o jednoj radnji, on će nešto pokušati, on će pokušati potrčati. I ovdje vidimo futur drugi, bude trčao. Ovo su glagolski predikati. Zašto? Zato što se sastoje od glagola. Prisjetimo se, postoji još i imenski predikat. Promotrimo sljedeće rečenice. Marko je učenik. Ti si cijeli život bio pošten. Mi smo prvi u redu. Mi smo bili drugi prošle godine. Bićemo 8. na natjecanju sljedeće godine. Marko je naš, olovka je bila tvoja. Podvucite predikate. Vjerujem da ste dobro prepoznali, u prvoj rečenici je učenik nam je jedan predikat. Si bio pošten nam je predikat u sljedećem primjeru. Valja ovdje pripaziti, ovaj si bio je u perfektu, znači u prošlom vremenu i ne smijemo ga izostaviti, ne smijemo njegove dijelove izostaviti. Sljedeći primjer je smo prvi, smo bili drugi, bit ćemo 8, je naš i je bila tvoja. Prepoznajte da se ovdje radi o imenskom predikatu. Kako to znamo? Znači imenski predikat se sastoji od pomoćnog glagola biti. U prvom primjeru je to je. U sljedećim primjerima je si bio. Vidimo da je glagol biti ovdje u perfektu. Smo bili. Opet imamo present pa perfekt. Bit ćemo. Je bila. Znači ovdje imamo čak i jedan primjer sa futurom. Znači pomoćni glagol biti može biti u bilo kojem glagolskom obliku. Imenski predikat se naravno sastoji osim od pomoćnog glagola biti i od imenske riječi. U prvoj rečenici to je učenik. Učenik je naravno imenica.
U drugom primjeru je pošten. Pošten je pridjev, zatim može biti i broj. Imamo nekoliko primjera, to je 1., 2. i 8. A može biti i zamjenica, naš ili tvoj. Sad ćemo se prisjetiti priložne oznake. Kako je odrediti? Znači, priložna oznaka određuje okolnost vršenja glagolske radnje. Kada se ona dogodila, gdje se dogodila i kako ili na koji način se dogodila. Možemo ju izreći jednom riječju. Dolazim odmah. Dolazim nam je predikat. To nam je radnja, jezgra rečenice. Otvara mjesto priložnoj oznaci vremena. Kada dolazim, dolazim odmah. I izrekli smo je jednom riječju. Imamo u sljedećem primjeru skup riječi. Znači, možemo ju izreći skupom riječi. Dolazim, pitanje kada, nakon posla. Nakon posla je jedna priložna oznaka i to vremena. Isto tako imamo još jedan primjer. Ustala je poput munje. Poput munje nam je priložna oznaka načina. Kako, na koji način je ustala. I naravno možemo ju izreći cijelom zavisnom rečenicom. Doći ću kad napišem zadaću. Kako znamo da se ovdje radi o zavisno složenoj rečenici? Vrlo lako otkrivamo tako što primjećujemo da se rečenica sastoji od dva predikata. Doći ću i napišem. U ostalim primjerima rečenice imaju isključivo jedan predikat. Pogledajte sljedeće rečenice. Olovka se nalazi na stolu, uskoro će pasti kiša, sinoć je nebo bilo vedro, čekaj me gdje se potok uljeva u rijeku, sjajila se kosa poput zlata. Trebate naravno odrediti predikate te odrediti priložne oznake. Primijetite sastoji li se ona od jedne riječi, više riječi ili rečenice. Vjerujem da ste dobro prepoznali, se nalazi nam je prvi predikat. Ovaj se, prisjetimo se, povratna zamjenica. Će pasti nam je drugi predikat. Je bilo vedro, treći. Čekaj i se uljeva su nam dva predikata. Sjajila se nam je jedan predikat. Na stolu je priložna oznaka mjesta. Došli smo do nje postavljajući pitanje zajedno sa predikatom. Gdje se nalazi olovka? Odgovor je na stolu. Postavljamo pitanje kada će pasti kiša? Odgovor nam je uskoro i uskoro nam je priložna oznaka vremena. Nebo je bilo vedro kada? Odgovor nam je sinoć i sinoć nam je priložna oznaka vremena. I ovdje vidimo zavisnu rečenicu jer imamo dva predikata. Čekaj me, pitanje gdje čekaj, odgovor je gdje se potok uljeva u rijeku. I tu smo priložnu oznaku izrazili cijelom priložnom rečenicom i to naravno mjesnom rečenicom. Sjajila se kosa kako, na koji način, poput zlata. I imamo ovdje primjer priložne oznake. Prisjetimo se. Zavisno složene priložne rečenice mogu biti mjesne rečenice kada su im vezničke riječi gdje god, kamo god, kuda god, otkuda, odakle, dokle, dokud. Mogu biti vremenske rečenice. Vezničke riječi su im dok, čim, pošto, kad, otkako, otkad, kad god, prije nego što, nakon što. I načinske rečenice, najčešće vezničke riječi su kako, tako kako i onako kako. Ponovit ćemo sada vezničke riječi. Pogledajte rečenice. Gledao je u nju kao da sanja, plesao je kako ga je učitelj naučio, odvest ću se kamo smo se dogovorili, znao je kao što je uvijek znao. Potrčimo prema igralištu gdje nas čekaju prijatelji. Penjali smo se putem kuda god su planinari išli. Odloži olovku prije nego što zvoni za kraj sata. Odredi put kuda su prošli Marko i Ana.
Zadatak je odrediti predikate i zaokružiti vezničke riječi. U prvoj rečenici imamo predikate gledao je i sanja. Veznička riječ nam je kao da. Ovdje je granica između glavne gledao je u nju i zavisne kao da sanja. U drugoj rečenici prvi predikat nam je plesao je, a drugi je naučio. Kako nam je veznička riječ? Ovdje je granica plesao je glavna, kako ga je učitelj naučio, zavisna. Odvest ću se, smo se dogovorili, imamo dva predikata, veznička riječ nam je kamo i ovdje je granica. Odvest ću se nam je glavna, kamo smo se dogovorili nam je zavisna surečenica. Znao je prvi predikat, je znao drugi predikat, kao što veznička riječ. Ovdje je granica, znao je glavna, kao što je uvijek znao, zavisna. Potrčimo i čekaju, dva predikata, gdje nam je veznička riječ. Ovdje je granica. Penjeli smo se, su išli, dva predikata. Kuda god nam je veznička riječ. Ovdje je granica. Penjali smo se putem, glavna surečenica, kuda god su planinari išli, zavisna surečenica. Odloži, zvoni, dva predikata. Vezničke riječi su nam prije nego što. Te nam riječi povezuju glavnu odloži olovku i zavisnu prije nego što zvoni za kraj sata. Odredi i su prošli i imamo kuda kao vezničku riječ. Odredi put nam je glavna surečenica, kuda su prošli Marko i Ana nam je zavisna surečenica. Ovdje trebamo imati na umu da u rečenici mogu doći i neki drugi veznici koji ne povezuju dvije surečenice, nego možda povezuju dvije riječi ili dva skupa riječi. Kao što to imamo ovdje sa primjerom Marko i Ana. Iako tu imamo veznik, taj veznik ne treba zaokruživati, treba samo pronaći one vezničke riječi koje povezuju dvije surečenice, glavnu i zavisnu. Može nam pomoći puno ako znamo da zavisna surečenica počinje veznikom i veznik taj ili vezničke riječi pripadaju zavisnoj surečenici, a ne glavnoj. Stvaranje složenih rečenica može biti na tri načina. Znači, dvije jednostavne rečenice možemo spojiti u složenu na tri načina. Možemo je povezati nizanjem kada nastaje rečenični niz i tu je važan zarez. Znači, između surečenica u rečeničnom nizu imamo zarez. Povezivanjem kada nastaje nezavisno složena rečenica, prisjetimo se naših sastavnih, rastavnih, suprotnih, isključnih i zaključnih veznika, pa zapamtite veznici povezivanjem. I uvrštavanjem, kada nastaje zavisno složena rečenica gdje zavisna surečenica uvrštava se na mjesto određenog rečeničnog dijela glavne surečenice. Znači, imamo primjer sa priložnom oznakom gdje smo priložnu oznaku vremena pretvorili u zavisnu vremensku surečenicu. Sada ćete i vi stvoriti složenu rečenicu. Pogledajte sljedeće primjere. Ivan traži olovku, Marko čita tekst, Ana briše pogrešku. Trebate napraviti rečenični niz, znači povezati ove rečenice nizanjem. Nisam kasno išao spavati, jutro sam veoma umoran. Trebate složiti nezavisno složenu rečenicu i to suprotnu načinom povezivanjem. Pojela sam sendvič prije učenja. Trebate od ove rečenice napraviti zavisno složenu rečenicu, to vremensku i to uvrštavanjem. Vjerujem da ste prvu dobro napravili. Nizanjem smo povezali ove surečenice. Ono što treba pripaziti da uvijek između surečenica u rečeničnom nizu treba stajati
zarez. Nisam kasno išao spavati, ali jutro sam veoma umoran. Imamo zarez, imamo veznik ali, to je suprotni veznik. Zarez nam ovdje stoji zato što ispred suprotnih veznika treba stavljati zarez. I imamo treću rečenicu koja je zapravo možda i najteža. Treba pripaziti na ovo prije učenja. Znači, prvo treba prepoznati vremensku, priložnu oznaku vremena u prvoj rečenici. Znači, pojela sam sendvič kada prije učenja. Pojela sam sendvič, to nam može poslužiti kao glavna surečenica. Što sam i prepisala? Pojela sam sendvič. Vidimo da imamo ovdje dva predikata. Znači, pojela sam i sam počela učiti. Ako nemamo dva predikata, ne možemo govoriti o zavisno složenoj rečenici i uopće ne možemo govoriti o složenoj rečenici. Tako da, kada dobijete ovakav zadatak, bitno je odmah prepoznati koji su to predikati koje smo mi stvorili. Prije nego što nam je vezničke riječi, ovdje nam je naravno granica, pojela sam sendvič kada prije nego što sam počela učiti. Hvala vam na pažnji. Nadam se da ste naučili kako dobro prepoznati dijelove zavisno složene rečenice.